sa mnom su već u studiju naši dragi gosti i to gosti iz Lada, jer studeni je rođendanski mjesec ansambla Lado. Dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro. Sa mnom su u studiju gospođa Jasenka Blažan, gospodin Miljenko Piškorić i gospodin Hrvoje Radić. Svi troje dugačko iskustvo u Ladu. Ja to moram reći koliko godina. Gospođa Jasenka Blažan, 32 godine karijere u Ladu. Gospodin Hrvoje Radić, 38 godina karijere u Ladu. I gospodin Miljenko Piškorić, 28 godina karijere u Ladu. Stvarno, sve čestitke i svaka čast. Hvala. Hvala vam. Pa kako je biti profesionalni plesač Lada? Češ ti, Jasenka? Da li ćemo dati prednost. Može, dama, nek počne. Kako je biti profesionalni plesač? Mi smo profesionalni plesači pjevači, da odmah to razlučimo. To je jedan jako lijep, bogat posao, jedna krasna umjetnost koja još možda nije toliko doživljena kao prava umjetnost u ovim našim okvirima. Ali baviti se folklorom na profesionalni način mislim da je jako zahtjevno. Vi morate puno toga zadovoljiti na audiciji. Morate pjevati, plesati, izgledati, jer nije svejedno kako će vam mnoštvo naših prekrasnih i prebogatih narodnih nošnji stajati, na koji način ćete to prezentirati. Bitna je i ta sceničnost, uz to i fizička sprema koja je neobično važna. Neki imaju sreću sa genetikom, pa to lakše odrade i dođu do svojih mirovina, a neki moraju puno više još i na tome raditi. Uglavnom, svi se moramo na svim tim segmentima koje sam nabrojala jako truditi i davati. Mm-hmm. Gospodin Miljenko, hoćete vi malo vaše iskustvo, 28 godina? Da ja dodam nešto s ove genetike, kaže ovoga Jasenka. I za mene i koji za Hrvoja stoje već neke ozljede koje smo morali sanirati. Dakle, to nam je ono što nam naš posao donese. Stradaju nam određeni dijelovi tijela, zglobovi, kičma, to je podložno trošenju i na taj način zapravo mi moramo odrađivati neke stvari koje dođu na naplatu kasnije, jel, nakon određenih niza godina. Mm-hmm. Ali da radimo posao koji volimo, to je sigurno. I više bih rekao da je to poziv nego što je to posao. Dakle, to živite zaista cijeli život. Koliko je teško možda uskladiti takav posao i obitelj, s obzirom da su to česti nastupi, putovanja i sve to što takav jedan posao zahtijeva? Pa nije to lako, ali ako imate razumijevanje unutar obitelji, ja ću sljedeće godine imati 35 godina braka, znači uspije se to sačuvati apsolutno. Naravno da je potrebno veliko razumijevanje da osoba koja, naravno, ovaj posao iziskuje puno izostanaka iz obitelji, iz kuće, puno je putovanja i naravno da u nekim segmentima supruga je preuzela jako puno stvari u odgoju kćerke naše i tako dalje, kad mene nije bilo. To su telefonski razgovori, sa različitih kontinenata kad se ti javljaš, interesirati kaj je doma i tako dalje. Nije to lako, međutim, da se, kada ima razumijevanja, onda se to sve da. Međutim, htio sam reći nešto još, vratiti se na ovo prvo pitanje. Ne bi puno dodavao na ovo sve što je Jasenka i Miljenko što su rekli, međutim, volio bi reći nešto što mislimo svo troje, a to je da smo imali privilegiju dolaziti na posao svaki dan i raditi taj posao koji smo stvarno istinski volili, što mnogi ljudi ne idu svaki dan na posao tako sretni i veseli kao što smo mi išli svaki dan na posao. Još ste plesali i pjevali na posao. Da, to je jedna drugačija atmosfera, ljudi su drugačiji. To ispijanje jutarnje prve kave kad se mi vidimo, puno duhovitih ljudi, veselih ljudi, i to je nešto što će mi jako faliti, to je sigurno.
To je isto jedno moje pitanje za kasnije, ali ja bi prije toga najavila antologijski koncert na kojem zapravo je vaš i Oproštaj od Lada. Pa kada je i gdje? Jedan je već bio. Aha, jedan je već bio. 17. Dobro. Prošli petak, a sad u nedjelju će biti u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Dobro. I za taj koncert mi dijelimo i dvije karte našim gledateljima koje su ovdje na stolu. Evo ga, karte su tu. Pa znači, pozivamo naše gledatelje da nas zovu na brojeve telefona koji će biti u nekom trenutku ispisani na našem ekranu. Evo već jesu. I tko prvi nazove, karte su njegove. Karte su jako vrijedne, jer evo kako mi kažu moji dragi gosti, koncert je već rasprodan i ne može se doći do karata. Pa u svakom slučaju nazovite što prije. Karte čekaju kod nas na televiziji i sve ćete se dogovoriti sa režijom. Odlazak u mirovinu, pada li vam teško to? S jedne strane olakšanje, jer tijelo je stvarno reklo svoje. I u psihičkom i u fizičkom smislu zaista se potrošimo. Mada smo zahvalni svi troje sigurno na tome što mislimo da nam je taj posao ipak još uvijek više dao nego što nam je uzeo. O fizičkom dijelu govorim. Jer smo se ipak održavati morali sve te godine, što je u svakom slučaju zdravo. Da, naravno. S te strane je to jedan olakšavajući osjećaj, ali neminovno ide i malo sjete i tuge i ovoga, jer završava jedno određeno razdoblje života koje je bilo vrlo lijepo, ja bi se čak usudila reći i čarobno, jer je onako unutra vas ispunjava cijelo vrijeme. Mm-hmm, posao sam, eto. Glazba, ples, ne može biti drugčije. Iako ovo zapravo nije vaš zadnji koncert prije odlaska u mirovinu, vi još neko vrijeme nastupate, imate još koncerata do kraja godine, ako sam dobro znao. Imamo, nakon ovoga mi idemo drugi tjedan već u Splitu, u Spaladium Arenu. Tamo ćemo nastupiti sa drugim programom, ne sa antologijom. Uh-huh. Ovoga, i nakon toga je zapravo plesna sezona završila i onda se imamo nekoliko dana pripremiti božićni program. Uh-huh. I onda ćemo gostovati još po Hrvatskoj do 22.12. gdje je zadnji koncert u katedrali u Varaždinu. Uh-huh. I tu završava naša sezona i to će biti naš zadnji koncert sa ansamblom Lada u Varaždinu. Kak ste vi s tim odlaskom? Ja? Pa vrlo slično kao i Jasenka i Miljenko. Vjerojatno puno je tu emocija. Evo, ispričat ću sad ovaj zadnje događanje u Hrvatskom narodnom kazalištu, kada smo nas troje izašli ispred ansambla van, poklonili se, kada se kazalište diže na noge i kada doživite... Da, evo, to je upravo o tom pričam, to je taj trenutak, jel? To je nešto gdje srce vam želi iskočiti iz grudnog koša. Mislim, to je prelijepi osjećaj. S jedne strane sretan si što si to doživio, a s druge strane znaš da je to kraj. Taj pljesak te je hranio čitav život, jel tako? To je nešto najljepše što umjetnik može doživjeti na sceni, taj pljesak. Taj pljesak je trajao i trajao i trajao. I nama su srca bila sve veća i veća i veća. I volio bi svakom čovjeku kada, ali rekao sam, mi ipak imamo privilegiju na ovakav način se oprostiti i otići u mirovinu. Zahvalni smo na tom osjećaju, da. A imali ste takav jedan posao koji je stvarno malo drugačiji od nekakvog uredskog posla gdje čovjek dolazi u neku korporaciju i tamo 8 ili 10 ili ne znam koliko sati provodi pred nekim računalom i nekoga goni. Gledajte, sva ta putovanja normalno da nose, mi bi ovdje mogli vjerojatno satima pričati o događajima na turnejama, na putovanjima i tako dalje. Dajte mi barem neke anegdote ispričati. Pa evo, ja mogu jednu. Imam ih nekoliko. Da. Ali recimo, jedan podatak koji volim reći, koji se zapravo u javnosti zapravo ne zna. Mm-hmm. A to je 92. ansambl Lado odlazi u Ameriku na 42 dana. Mm-hmm.
Znamo koje je to vrijeme, 92. godina. Amerika još nije priznala Hrvatsku. Mi smo otišli. Među prvima smo dobili putovnice Hrvatske, otišli smo tamo, međutim u jugoslavenskoj putovnici nam je bila viza. Dakle, ali mi smo se dogovorili da kad dođemo, kogod prvi dođe u Ameriku na onaj pult, da pokažemo hrvatsku putovnicu. Jel? To je bio naš malo i revolt, jel, da pokažemo da smo mi iz jedne zemlje koja postoji definitivno, ali vi nas još uvijek ne priznajete. Jel? Međutim, to nije završilo dobro, normalno da je to nije prihvatio, nego je zatražio putovnicu gdje smo imali vizu. Međutim, najljepša stvar se događa nama u Washingtonu, nakon jedno 30 dana turneje, Amerika je priznala Hrvatsku. I naši iseljenici rade pakleno, napravi nam bijele majice sa velikim hrvatskim grbom, ponosan što sam Hrvat, bijele veste i mi drugi dan ulazimo u Bijelu kuću. Postoji slika jedna jako lijepa ispred Bijele kuće, gdje je ansambl zapravo prva delegacija, ansambl Lado je prva delegacija koja je ušla u Bijelu kuću. Drugi dan po priznanju Amerike. Evo jedan lijep događaj. Da, da. Evo, svi očito imamo želju ispričati nešto neobično. Ne, ono, vidjeli smo sve kontinente, što je istina i to je isto prekrasno. To se isto malo ko može priuštiti. Mi smo taknuli, eto, svaki kontinent, ali ono što vam ostane, više su možda sam ja takav tip, više vam ostanu nekakvi susreti sa ljudima, neki neobični događaj i sad ovih dana kad sam si razmišljala o tome, nametnu mi se sami, recimo Indija mi je bila prekrasna zbog toliko iskrenih, toplih, prekrasnih pogleda od običnih ljudi koje srećete na cesti. Ja to nigdje nisam tu gustoću doživjela. Onda sjetim se recimo Južne Amerike, pustinja Atakama, u kojoj smo se popeli na jednu netaknutu dinu, a s druge strane nas je dočekao jedan stravično jak vjetar na kojem sam doslovce ležala. Aha. Ono ko kad se ko mala djeca bacamo anđela u snijeg, tako smo se mi htjeli baciti, ali vjetar nas je držao cijelo vrijeme. Pa nekoliko nas, recimo, to je ono jedna lijepa anegdotica. Japan, u kojem smo se doista osjećali predivno dočekani, jer oni iznimno cijene tradiciju, znaju je cijeniti, pa smo tamo bili pravi, recimo, umjetnici i tamo je bilo isto divnih i fascinantnih događaja. Ali ne bude onda minimo ja ću se nadovezati na Jasenku, jer meni je zaista u životu, u mojoj karijeri, Japan mi je bio najljepši trenutak života. 45 dana, dakle, svi otoci japanski, to smo sve prošli. Ja sam se osjećao, ja ću sad biti ono malo egoističan i tašt, ja sam se osjećao kao Mick Jagger nakon koncerta. To je bilo poslije koncerta, ta publika je dalje čekala na ovom službenom ulazu gdje smo mi zapravo izlazili van i tražili su autograme. Ja sam se osjećao stvarno kao Mick Jagger, ono, šta se događa? Ja sam poznat, neko me prepoznaje, divno i krasno. Evo. To je meni tako ostalo i naravno uz ove neke još druge stvari koje su u Japanu bile meni jako bliske. Očito moj karakter je takav da sam uživao u svim tim nekim detaljima, uređenim stvarima. Kultura je drugačija, dakle morate se drugačije ponašati, drugačije razmišljati. Meni to sve bilo jako blisko i zato sam meni je Japan ostao u sjećanju jako, jako. Možda je samo jedna rečenica o Japanu. Dakle, slažem se apsolutno i meni. Najljepša turneja u mojih 38 godina u Ladu. Međutim, da bi naši gledatelji znali šta smo mi tamo sve doživjeli, reći ću u jednoj rečenici. Dakle, televizijska ekipa intervjuira Japanku koja izlazi iz kazališta i pita kako vam se svidio koncert ansambla Lado. Naravno da je rekla da je bilo prelijepo i tako dalje, ali je rekla jednu rečenicu koja nama svima će ostati u sjećanju. Kada bi mogla birati, kada bi mogla se roditi ponovo, voljela bi biti Hrvatica i biti član ansambla Lado. Da, da. Japanka. To smo doživjeli, da. To smo doživjeli, ne? Neobično, ne. Bilo neobično. Da. Kakvi su nekakvi sad planovi za dalje? Mislim, da postoji sad i dalje mogućnost da vi možda ne profesionalno, ali da dalje plešete ili podučavate neke druge generacije plesu?
Pa podučavanje sasvim sigurno. Ja trenutačno radim recimo sa veteranima u Kudu Bosiljak u Čučerju. To je to što za sad radim i što ću sasvim sigurno nastaviti, jer to je jedna krasna ekipica starih entuzijasta s kojima mi je lijepo. A ostali planovi, pa meni se glavom roji puno planova. Imam još puno ideja. Mi smo još ipak u nekakvim dovoljno mlađahnim godinama za i neke nove početke. Apsolutno. Tako da, ali to ću još zadržati za sebe. Može. Onda nek dečki otkriju svoje konje. Ja ću se odmah, sad Hrvoje, dozvolit ćeš mi da ja kažem. S obzirom da ja već radim ove neke stvari duži ovoga period. Ja se inače bavim u slobodno vrijeme kad Lado završi, dakle kad onaj posao završi, ja odlazim u svoj drugi svijet. Moj svijet je svijet slikanja i svijet ručnog tkanja. Dakle, to sam davni godine još prije završio i razvijao to ručno tkanje s kojim se bavim. I to će mi biti zapravo moj izlaz u ovom svijetu nakon Lada, gdje ja uživam i kreiram i lijepo mi je zaista i to mi je način na koji ću ja svoj život dalje onda upražnjavati zapravo. Prekrasno. A ja ću, želja mi je velika, jako volim more. Da, i bit ću dobar dio godine, pričekat ću još godinu dana moju suprugu i ona se sprema u mirovinu. I mi planiramo dobar dio godine, jedno pola godine biti na moru. Super. I tamo postoji jedno kulturničko društvo gdje ću se ja njima staviti na raspolaganje. Dakle, bilo je tu neki kontakata i razgovora. Međutim, kad sam došao na godišnji odmor, znate, ono, 20-ak dana, neću, hoću se odmoriti. Ne, nisam to želio ništa raditi po tom pitanju i tako dalje. Sada, onako, polako, nigdje bez žurbe, imat ću dovoljno vremena, tako par puta, možda mjesečno otići na koju probicu, pogledat, dat neki savjet i to je to. Super. I uživat u suncu i moru. Samo moram reći, javili su mi iz režije, karte su planule odmah. Dobro, to nam je drago. Ne? Čekaju naravno kod nas na televiziji, Kneza Ljudevita Posavskog 48, pa dobitnici dođu na televiziju, poberu svoje karte. Vama želim puno uspjeha dalje u vašem radu, ma što radili. Hvala vam lijepo. Puno što ste bili naši gosti. I samo ćemo još jednom podsjetiti na koncert. Koncert je znači 26. studenog u nedjelju u 19.30 sati u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski i jedan od koncerata gdje se vi zapravo opraštate i spremate u mirovinu. Hvala puno.